Ako vrijeme inflacije ne želimo da nam ušteđeni novac samo stoji i time čak polako gubi na vrijednosti, za naše građane su nekretnine u velikim gradovima, bilo u BiH ili vani, jedna od najčešćih opcija. No ukoliko imate manje iznose na raspolaganju, što se smatra pametnim izborom? Neko se smatra da je zlato najbolja zaštita u uvjetima inflacije, mada ja nisam baš pobornik zlata jer vam zlato je faktički samo špekulacija na cijenu. Ja sam nekako više pobornik ovih ulaganja koji nose određen prihod, dohodak, pasivni prihod. A to bi bile nekretnine i dionice. Uvijek bi savjetovao da se uloži novac u dionice. Naravno, to treba voditi računa o diverzifikaciji, dakle ne držati sve novce u istoj košari, podijeliti na nekoliko sektora. Ili ako niste aktivan ulagač, ako ne pratite aktivno tržište, to alocirati u neki fond investicijski koji prati ili kretanje dionica. Slabo razvijeno financijsko tržište i paralelno s time slaba financijska pismenost su nešto na čemu treba poraditi. Kao pametnu investiciju se predlažu ulaganje u vlastito obrazovanje, koje će nam posljedično donijeti veće poslovne mogućnosti. Kako stvarati novu vrijednost, ne kako trošiti, nego stvarati novu vrijednost i ulagati, dakle, u opću kulturu. I najvažnija investicija inače u životu jeste investicija u znanje. Dakle, mi mislimo ako imamo novaca da imamo i znanja. To dvoje nije, dakle, izravno povezano. Napominjemo da uz broj ulaganja imamo i ona sredstva koja tretira zakon o sprječavanju pranja novca i financiranja terorizma, a procjene govore da se radi o značajnim količinama. Ipak ni za legalne transakcije nemamo precizne podatke, u što se kod nas najviše ulaže, a slično je i u susjedstvu koje je izvan EU. Kad kažem, ne postoje neki tačni opipljivi podaci o tome koliko ljudi ulaže na tržištima kapitala. U Srbiji konkretno se govori o nekom broju od 5000 ljudi, a iskreno mislim da je i to previše optimistično, jer to uključuje i broj ljudi koji je dobio akcije pri privatizacijama kompanija koje su po sili zakona došle na berzu. Ali da, razmišljenja su ispravna, možete ulagati u dionice, možete ulagati čak i u otvorene fondove, čak i u inostranstvu preko licenciranih brokera. Dakle, dosta se ulaže u automobile, onda recimo u neke vrijednosne papire za koje nismo sigurni za kakav je njihov bonitet, te onda normalno u neke plemenite metale, ali ono što je važno jeste da ovo sve znamo iz onoga što čitamo u medijima. Ne postoji zvanična statistika u Bosni i Hercegovini. Na sreću, mogućnosti je mnoštvo, od zlata do kriptovaluta. To, na primjer, zlato. Njemu cena raste kada su krizna vremena. Možemo se složiti da to jeste, da tako možemo da opišemo i 2020. pandemijsku godinu, posle toga napad na Ukrajinu. Sad, što se tiče za one koji su malo skloni riziku, tu mogu se okušati na tržištu kriptovaluta, koliko god je to nekako bilo po strani, ono sve više ulazi u mainstream, ja bih rekao. Baš danas se spominje u Americi da bi Komisija za vrijednosne papire mogla odobriti prvi investicijski fond koji prati Bitcoin. Sugovornici zaključuju, najvažnije je imati plan i biti dosljedan i kad su cijene gore i kada idu dolje. Dio novca kontinuirano ostavljati sa strane i ulagati ono što koliko toliko poznajete i razumijete.